U utorak u 8 sati objavljeni su rezultati natječaja za Doru 2021. u kojima smo saznali koji će se 14 izvođača natjecati za titulu novog predstavnika Hrvatske na Eurosongu. Žiri u sastavu Andrej Babić, Hrvoje Prskalo, Matija Cvek, Monika Lelas i Uršula Tolj utvrdio je da je na natječaj pristiglo 135 prijava s ukupno 140 pjesama. Upravo s posljednjom, šeficom Hrvatske eurovizijske delegacije i urednicom Dore, popričali smo kako bismo saznali nešto više o odabiru pjesama, ali i planovima za nadolazeću Doru. Zadovoljna sam jako brojem pristiglih pjesama i kvalitetom tih pjesama. Nije bilo jednostavno od 140, odnosno nešto manje, jer neki su nažalost morali biti diskvalificirani, pjesama odabrati 14. Morali smo voditi računa i o nekim stvarima, prije svega naravno o kvaliteti pjesme, ali i o nekoj raznolikosti ponude, dakle da se ne ponudi jedan žanr i jedna vrst glazbe, nego da ipak naši gledatelji, a i naš žiri odabere ono sve što može predstavljati Hrvatsku na Eurosongu. Dakle, u Hrvatskoj se pjeva i i moderni svjetski pop, ali se pjeva i naravno mediteranski i domaći pop. Od povratka Dore, pjesme se prvi put mogu u cijelosti poslušati tek u šovu uživo. HRT kao organizator to smatra pravednim za sve sudionike, dok su fanovi razočarani i ljuti. Ja sam svoja stajališta više puta rekla. Dakle, doista mislim da je nemoguće osigurati jednak tretman svih pjesama ako ih pustimo u eter. Jednostavno, pjesme na hrvatskom će se sigurno više vrtiti od onih na engleskom, pjesme poznatijih izvođača će se vrtiti više od onih nepoznatih i jednostavno ne možemo osigurati jednak tretman. Ako neku pjesmu čuješ 20 puta, drukčije ćeš reagirati na nju od neke koju si čuo prvi put na Dori. Isto tako, znam da se tu mnogi ne slažu sa mnom jer misle da su svi kao oni i da preslušavaju svi pjesme. Ja i dalje mislim da većina gledatelja Eurosonga ne presluša sve pjesme prije Eurosonga i nema spremnu bilježnicu kako će glasovati, nego svoj dojam formira na samoj pozornici Eurosonga i zato je važno i da na Dori pobjedi neka pjesma koja te osvojila na prvu, jer će ta pjesma morati osvojiti na prvu gledatelje diljem Europe. No naravno, nešto se ipak može pustiti ranije i eventualno ako bi nekad i došlo do promjene ovog mog stajališta, sigurno ne bi došlo do promjene da je čujemo sada, 2,5 mjeseca, koliko 2 mjeseca prije Dore, jer mislim da u 2 mjeseca bi se čak i istrošile pjesme i koji je onda doživljaj slušati pjesme na festivalu. Nekada su sve pjesme koje su bile i na splitskom i na zagrebačkom, to se promijenilo zbog današnjih tehnologija i brze komunikacije i nestrpljivosti ljudi. Navikli smo sve dobiti odmah i odmah se uzrujavamo ako nemamo neku informaciju taj tren, ali nekada su baš svi festivali tako funkcionirali i to je bila posebna draž festivala, da prvi put čuješ pjesmu na tom festivalu. Imam neku viziju, hoću je ostvariti, želim je ostvariti, slušam, uvažavam, ali dopustite mi da svoju viziju provedem do kraja. Postoji li ipak opcija da se pjesme čuju nešto ranije nego prošle godine i to u nekom dužem obliku? Ja sam sudjelovala u stvaranju Dore, prve povratničke Dore 2019. i moja je bila ideja da pustimo dijelove pjesama ranije. Ja sam htjela još ranije. Tako da to je i dalje plan. Štoviše, tjedan dana prije Dore 2021. pustit ćemo po minutu svake pjesme i mislim da će to biti dovoljno da se stekne nekakav prvi dojam, da se stvori šušur, da se zaintrigiraju i gledatelji i fanovi i da uzbuđenje pred samu Doru doista dosegne vrhunac. Poznato je kako je teško predvidjeti točne epidemiološke prilike u veljači, odnosno svibnju, no Europska je radiodifuzna unija za Eurosong već pripremila 4 scenarija. Koje su sve opcije na raspolaganju po pitanju održavanja Dore? Naravno, živimo svi u situaciji kako je nikad nismo živjeli, gdje ne možemo puno toga predvidjeti unaprijed. Ja se stvarno nadam i da ću sve od sebe da ipak Dora bude održana u Opatiji pod uvjetima koji budu tada na snazi.
No naravno da postoji neke druge opcije, a čim donesemo neku odluku, javnost će naravno biti obavještena. S izvođačima smo već u kontaktu, oni se već pripremaju, smišljaju svoje nastupe i mi smo isto spremni za njih. Scena je naravno napravljena, ona opatijska, vidjet ćemo što će biti. Ne mogu još stvarno puno toga otkriti. Može li se očekivati zanimljiv show program? Postoje neki planovi za show program. Nažalost, ni ove 3. godine nećemo vidjeti neku svjetsku, inozemnu zvijezdu s pozornice Eurosonga, što je moj san, ali kad dođu zgodnija vremena za putovanje i za dogovaranje takvih nastupa, to će sigurno biti. Koncentrirat ćemo se na hrvatske izvođače. Već sam u nekim pregovorima, ali ne mogu ništa o tome reći. Ništa. A koja je poruka svim fanovima Eurosonga, ali konkretno i Dore? Pozvala bi sve da zajedno stvarno vjerujemo u Doru, vjerujemo u domaće izvođače, da ne trčimo pred rudo, da ne osuđujemo, da ne donosimo zaključke kada još nemamo sve informacije, a naravno svako ima pravo na svoje mišljenje i neka ga ima i neka ga dijeli, ali bih voljela da je malo više pozitive svuda oko nas, pogotovo u ovoj godini kakvu živimo. A koja su vaša očekivanja od Dore 2021? Ostavite nam svoje razmišljanja u komentaru.